Jeste li čuli za veljotu? To je staro narječje nastalo iz latinskog jezika, a govorilo se na Krku sve do kraja 19. stoljeća. Nažalost, kad je umro njegov posljednji govornik, Antonio Udina Burbur, izumro je i stari veljotski jezik. Stari veljotski jezik, to je znači jedan dijalekt dalmatskog jezika, a dalmatski jezik je poput talijanskog, francuskog, španjolskog, portugalskog. To su sve jezici koji su nastali iz vulgarnog latinskog. Znači, znamo da je u 5. stoljeću Rimsko carstvo propalo i prekinule su se veze i ljudi su nastavili govoriti vulgarni latinski i koji se onda na različitim teritorijima razvijao u različite jezike. Taj jezik je u stvari dalmatski, govori se u svim dalmatinskim gradovima, pa tako i u gradu Krku. Izumro je zbog pojave talijanskog, odnosno zbog toga što je Venecija tijekom stoljeća malo po malo osvajala Dalmaciju i Venecija, kako je osvojila neki grad, na primjer Zadar, ona je sa sobom dovodila svoju administraciju, znači suce, vojnike, notare, i jasno, ljudi su malo po malo prelazili na jezik novih gospodara. Razlog zašto se na Krku taj jezik zadržao više od 300 godina nakon što je već svugdje u svim drugim gradovima izumro je taj što je Venecija zavladala otokom Krkom tek 1480. godine. Do tada je na otoku Krku vladala lokalna dinastija Frankopana, tako da je na Krku doticaj, odnosno utjecaj talijanskog se tek kasnije pojavio i zato je onda bilo moguće da je još u 18. pa i u 19. stoljeću još neki ljudi se ovdje govorili taj jezik. Mi znamo da kad je Burbur rođen 1823. godine, još nekih 50-ak, 40-ak ljudi je još taj jezik govorilo. Međutim, on je bio jedini od mlađe generacije koji ga je govorio i dok su još starci, neki starci bili živi, on ga još mogao prakticirati. A Burbur sam, to nije bio njegov materin jezik. Dakle, Burbur ga nije naučio od roditelja, nego od bake i djeda. Roditelji njegovi su govorili talijanski. Odnosno, govorili su dalmatski, to jest veljotski, tada kada su željeli da i djeca ne razumiju. Dakle, Burbur sam govori da je on na početku u tim krčmama još imao neke starce s kojima je mogao razgovarati se na tom jeziku i kada su oko 1850. godine svi ti starci pomrli, a on je bio jedini još koji ga govori, on više nije imao s kime ga prakticirati. Burbur je, nažalost, sljedeće godine, 1898. znači sljedeće godine 120. obljetnica, poginuo jednim nesretnim slučajem kad se minirala cesta ovdje u blizini Krka, kad su radili cestu. On je poginuo i s time se točno zna u dan, u sat, u minutu, to je jedan vrlo rijedak slučaj kada se može reći da je jedan jezik u potpunosti izumro. Bio je jednostavan čovjek, čovjek koji se bavio mnogim zanimanjima, bio je i ribar, i švercer, cijepao je trsje, radio je kao zvonar na crkvi, kao pomoćni orguljaš. Dakle, jedan svestran čovjek koji je se prihvaćao svakog posla da prehrani obitelj. Imao je mnogo djece, tako da on nije bio nikakav plemić, nikakav gospar. I dapače, čak u svojim opisima o veljotskom jeziku govori da u gradu Krku niti jedan od gospode nije govorio veljotski jezik. To je upravo suprotna situacija kao u Dubrovniku. Recimo, u Dubrovniku je, dakle, taj dalmatski jezik su govorili samo pripadnici elite. Nalazimo se pred rodnom kućom Antonija Udina Burbura, a do tog podatka došao sam u stvari proučavajući stare austro-ugarske mape. Naime, Burbur kada počinje opisivati svoj život profesoru Antoniju Ive, on kaže doslovce: "Ja sam Antonij Udina s nadimkom Burbur, 57 godina, a sin sam Frane Udine koji kad mu je umro otac imao 77 godina. Rođen sam u kući broj 30, u ulici koja vodi prema crkvi i koja nije daleko od moje kuće." Reći ćete da ovdje nema crkve, međutim, u vremenu kada je Burbur to govorio,
malo prije toga vremena, na rubu ulice ova kuća bila je crkva Svete Ursule. I ta crkva je, nakon što je Napoleon došao u ove krajeve i ukinuo bratovštine, ona je, dakle, prodana jer se nije više mogla održavati, crkvica, i sad je tu, evo, stambeni objekt. Znači, 10 koraka, ako mi sad izmjerimo od ove kuće, krenemo 10 koraka, doći ćemo točno na mjesto gdje je stajala crkvica Svete Ursule. Evo, mene u stvari zanima da li vi sa vašim znanjem talijanskom možete razumjeti veljotski, odnosno dalmatski jezik. Ja ću vam pročitati jedan odlomak, pa recite da li ste razumjeli koju riječ. El mi tuota, el sufero d'accord che furme el matrimon noi altri doi. E da pu ju jaj kaminut, ju mjajt vjant kal e ple. A verbnik pe costa fur de matrimon, perché i vetrum fero contiant. Ništa nisam razumio. Apsolutno ništa ne razumijem. Tu nema toga čozotskog, odnosno starog talijanskog jezika. To su isključivo nepoznate riječi, ali koristili su se samo neki toponimi u okolici Krka koji se još uvijek koriste, i taj, recimo, Kartec, koji je starački dom, i Lunta, i Grbecaj, i Kargador, onda Prniba, to su sve stare riječi, uglavnom sve stare riječi porijekla veljotskoga. Nama je bilo iznimno drago kada se obratio gospodin Alan Žica svojim prijedlogom, odnosno sa idejom za tiskanje knjige koja bi bila posvećena Antoniju Udini Burburu. On je nama poznat kao zadnji govornik veljotskog jezika, znači jezika koji je nastao na ostacima starorijev romanskog jezika, u stvari latinskog vulgarisa. I mi smo se u centru sretali već nekoliko puta kroz vejske povede, odnosno krčke legende, i znali smo, možemo reći, sve ono što se moglo znati, dok se nije pojavio gospodin Alan Žici, koji nam je dao iznimno zanimljive materijale. Mogu reći zaista na prvu da smo ostali oduševljeni s onim što smo našli, a isto tako, provjeravajući sve te njegove činjenice i navode, ostali smo fascinirani. Jer, nažalost, iako smo mi grad Krk povijesti, čiji je slogan grad povijesti i kulture, i zaista puno se ulaže i u obnovu kulturne baštine, očuvanje tradicije, znamo i za folklor i sve ostalo. Međutim, Antoniju Udina Burbur, kao zadnji govornik veljotskog jezika, jednostavno, ne mogu reći da nije bio primijećen, nije mu se posvećivala tolika pažnja. Iznenadilo me da naši autori se uopće ne bave tom temom, da postoje nekoliko hrvatskih lingvista koji su to obradili sa lingvističkog stajališta, a da, recimo, u nekim drugim državama, pogotovo u Španiji, postoji cijela masa autora, raznih umjetnika, od nadrealističkih slikara, pjesnika, književnika, rock grupa, pa čak i jedan bar koji se zove Artefacto Burbur, koji je postojao u Španiji. Išao sam malo dalje istraživati, jer dobro govorim iš portugalski i španjolski, zašto je u Španiji ta tema isplivala na toliko različitih načina, u toliko različitih umjetničkih formi. I shvatio sam da se u stvari dogodilo to 1972. godine, kada je jedan vrhunski španjolski nadrealistički slikar, Raimundo Patiño, stvorio svoj opus 12 slika veličine metar sa metar, koje se danas nalaze u najvažnijem španjolskom muzeju Kraljice Sofije u Madridu. Taj opus se zove Čovjek koji je govorio veljotu. I na tim slikama, jer to je u formi stripa, opisuje se, dakle, progon i na kraju ubojstvo jednog čovjeka koji je bio drugačiji, koji je govorio jedan drugi jezik i kojega su svi progonili i na kraju ubili. Nakon toga i drugi autori su preuzeli tu temu, pa su se onda pojavile i pjesme i dva odlična romana. Ispostavio bi Princ Derviš, to je roman Šandru Fernandeza koji je dobio nagradu. Pisac je došao ovdje na otok Krk, proučio je tu tematiku, došao je da dobije inspiraciju za svoj roman. A radi se o jednoj mističnoj atmosferi jedne zavjereničke terorističke organizacije koja je progonjena, je li, na otoku Krku. I u tom romanu se onda pojavljuje i lik Antonija Udine Burbura, kojeg na kraju ta teroristička organizacija
likvidira sa bombom koju su izrađivali. Simptomatično je da se u tom romanu pojavljuje i Kamov, a znamo da je Janko Polić Kamov bio na Puntu i živio neko vrijeme na Puntu, a u mladosti Janko Polić Kamov je također osnovao jednu terorističku organizaciju koja se zvala CEFAS i s kojom su pokušali dignuti ustanak u Austro-Ugarskoj. Drugo zanimljivo djelo je djelo Profesor Veljote. U tom romanu, to je isto jedan, ajmo reći, thriller ili jedan krimi roman, u Španjolskoj je izašao, radi se o jednom profesoru kojega su progonili, ozvučili, kome se upali u računalo i koji je spasio dvije knjige na veljotskom jeziku i sa te dvije knjige putuje u svoj rodni grad. Mi se nalazimo ovdje na trgu Kamplin, ispred ulaza u ulicu Maura Kal. Ulica Maura Kal je u stvari na veljotskom jeziku velika ulica. Vidite sad, to je iznimno mala ulica, međutim ona je vodila sa glavnog trga i ispred mene se vidi ta njezina širina, to je nekad bila velika ulica i znači kroz stoljeća kuće koje su iza, one su sve recimo širile na ulicu i zatvarali, pretvorile tu ulicu u malu ulicu. Ali mi se nadamo, ako je ulica postala mala, da će Udina zaslužiti svoje mjesto, pa barem dobiti jednu svoju ulicu ili spomen ploču kojom bi obilježili njegov život u Krku. Znači, plakati su dio projekta gospodina Alana Žica, koji je napisao knjigu o tom izumrlom jeziku veljotskom. Svaki plakat je unikat, može se naručiti da ima zasebno, znači, svaka svoj grafički dizajn. Podloga je drugačija, tekst je drugačiji. Svaka rečenica je, znači, na veljotskom i ima prevod na standardni hrvatski jezik. Na plakatu se također može vidjeti ta jedinstvena grafika koja predstavlja, simbolizira staklo koje se vrlo lako može razbiti. Kad se jednom jezik izgubi, ne može ga se više povratiti, tako da tu je još jedna dodatna simbolika svemu tome. Zanimljivo je koliko je ta tema o izumiranju jednog jezika u stvari i danas aktualna. Jer mi niti ne primjećujemo, evo, na otoku Krku, sve je manje djece, mladih generacija koje još govore čakavski jezik. Tako da se bojim da bi se moglo dogoditi da za 100 godina netko dođe i napiše knjigu o izumrlom čakavskom dijalektu kojeg više niko ne govori.